Sada započinjemo praksu punosvjesnog kretanja u kojoj ćemo raditi niz vrlo laganih istezanja i zauzimati određene položaje. Primarni cilj ove prakse nije tjelovježba, već pomnost i prisutnost. Povezivanje s tijelom iz trenutka u trenutak u fazama mirovanja i kretanja. Pokret činimo polako i usredotočeno kako bismo doista osjetili tijelo, no opušteno. Tijekom cijele prakse možemo držati oči zatvorenima ili otvorenima, ili ih naizmjenično otvarati i zatvarati kako nama najviše odgovara. Također, svaku vježbu možemo prilagoditi sebi, pojednostaviti ili preskočiti, vodeći računa o sebi i o tome što nam tijelo poručuje. Za početak, stanimo uspravno u budan i stabilan, neukočen položaj. Stopala su paralelna, u širini kukova, koljena mekana i opuštena. Ruke i dlanovi opušteno vise uz tijelo, glava paralelna s tlom. Osjećamo dodir s tlom ispod sebe, težinu i pritisak tijela u čitavoj njegovoj postojanosti. Tijelo stoji poput planine, sa stavom uzemljenosti, dostojanstva, otvorenosti. Dopustimo tijelu da se odmori u ovom stavu. Jednostavno stojimo i osjećamo tijelo. Osjeti se izmjenjuju u različitim dijelovima tijela. Neki su možda snažniji i jasniji, neki jedva zamjetljivi. Promatramo ih s radoznalošću, ako možemo, bez potrebe da ih odmah mijenjamo, slijedimo ili potiskujemo, unoseći stav ljubaznosti i prijateljske otvorenosti za ono što jest. Ovako bivajući, obratimo i pažnju na dah. Kada se krećemo, ne moramo namjerno usklađivati pokrete i dah, ostavimo tijelo da diše samo. A ako nam dah nije ugodan oslonac, uvijek se možemo usmjeriti na osjete u stopalima ili u nekom drugom dijelu tijela. Ako u bilo kojem trenutku primijetimo da je um odlutao, u misli, planove, komentare, jednostavno se blago vratimo tijelu i pokretu najbolje što možemo. Sada tijelo može početi s kretanjem, polako. Počnimo nježnim podizanjem ramena prema ušima. A zatim ih otpustimo prema dolje. Zatim radimo male kružne pokrete ramenima, prvo prema naprijed, prema gore, zatim unazad i prema dolje. Dok radimo ove pokrete, nastojimo se doista povezati s osjetima. Pomno, polagano. Zatim opuštamo ramena. Počinjemo lagano naginjati glavu u jednu stranu, možda prema lijevom ramenu. Nježno istežući vrat. I kad dođemo do granice koja je nama ugodna, zadržimo položaj, osjećajući. I zatim se polagano i svjesno vratimo sa glavom u početni položaj. I ponovimo pokret prema drugom ramenu.
ponovno zadržavajući, svjesni osjeta u vratu, istezanja, napetosti i zatim mekano vraćajući glavu u početni položaj, svjesni osjeta opuštanja, promjene. Dopustimo tijelu otpustiti bilo koju napetost u svim dijelovima koji nisu potrebni za određeni pokret. Neka ostatak tijela naprosto počiva. Sada polako uvucimo prste na rukama, stišćući šake, mekano, pa ih otvorimo i stegnimo prste koliko možemo u suprotnom smjeru, šireći dlanove. I ponovimo nekoliko puta u vlastitom ritmu, povezujući se s osjetima u prstima. Zatim kružimo zapešćima, osjetimo pokrete iznutra u zglobu u jednom smjeru. Zatim promijenimo smjer. Zatim savijajmo i ispružimo laktove pomnim, svjesnim pokretima. I vraćamo se u početni položaj. Tijelo stoji kao planina. Otvorimo se osjetima koji su ostali u gornjem dijelu tijela nakon pokreta. Šake, zapešća, podlaktice, ramena i vrat. Što zamjećujemo upravo sada? Možda neke trnce, titranje, toplinu ili osjećaj opuštenosti. Razvijamo svijest o stanju tijela, primjećujući razliku između opuštenosti i napetosti u različitim dijelovima tijela. I na idući izdah počnimo nježno njihati rukama naprijed natrag iz ramena. Nježno zamahnemo rukama prema naprijed i zatim prema natrag. To činimo meko, nesilovito. Dopuštamo inerciji, prirodnom ritmu pokreta da nas vode. Svakim pokretom nježno istražujući svoje granice i iskustvo kontakta s ugodom i nelagodom. Dopuštajući si doživjeti oboje, no bez prelaska u jaku bol ili nelagodu. Zatim dopustimo rukama da se prirodno umire u početnom položaju, osjećajući promjene u ramenima, promjene u dahu ili nekom drugom dijelu tijela. I zatim se lagano njišemo gornjim dijelom tijela, s lijeva na desno, dopuštajući rukama da mekano udaraju o tijelo dok se nišemo u lijevu stranu i u desnu stranu, prirodnim ritmom koji nama odgovara, okrećući tijelo u trupu, ostavljajući sve druge dijelove tijela da opušteno prate pokret, bez potrebe da ih koristimo i osjećajući promjene u osjetima u svim dijelovima tijela dok to činimo. Možda unoseći stav cijenjenja i zahvalnosti prema tijelu, što se može na ovaj način kretati, ako nam to odgovara. I sada, kada smo spremni, dopustimo tijelu ponovno da se primiri i nađe svoj početni položaj. Odmorimo u ovom položaju. Osjećamo je li napet bilo koji dio tijela koji možda nije potreban u ovom trenutku. Samo primjećujemo.
Zatim, u idućem trenutku, položimo oba dlana sa stražnje strane kukova i krećemo nježno kružiti kukovima, kao da s dijelicom crtamo veliki i spori krug, doista ulazeći u dubinu osjeta, u zdjelici, kukovima, donjem dijelu leđa, tetive nogu, osjećajući centar tijela, tlo ispod sebe, svjesni kako tijelo pronalazi ravnotežu u svakom dijelu pokreta. Zatim promijenimo smjer. Iako nam je um odlutao ili smo se izgubili u mislima, nježno to primijetimo i uvijek iznova vraćamo ga tijelu i pokretu koji činimo u ovom trenutku. I vraćamo se u početni položaj, zaustavljajući kretnju. Zatim pomaknimo ruke na koljena i blago nekoliko puta savinimo koljena i zatim ih ponovno ispružimo. I ponovno omekšajmo i umirimo koljena u početnoj poziciji, osjećajući sve promjene u tijelu nastale od ovih posljednjih kretnji. Sada, na udah, polako podižemo ruke ispred tijela, svjesni čitavog trajanja pokreta, od mirovanja, sve do kada se ruke nalaze paralelno s tlom i do kada se ruke nalaze iznad glave, ako je to za nas moguće u ovom trenutku. Zadržavamo ovaj položaj, osjećamo protezanje duž čitavih leđa, ruku, ramena, možda osjećajući i neku nelagodu. Ako je tako, istražimo je li ona blaga, unutar granica koje možemo istražiti, ili prelazimo grubu granicu. Ako nailazimo u bilo kojem trenutku na jaču bol ili nelagodu, to je znak da prelazimo grube, podnošljive granice za tijelo, poziv je da popustimo ili promijenimo položaj. Ako pak osjećamo blagu, no ne intenzivnu nelagodu, možda se možemo otvoriti i ostati izravno svjesni tog doživljaja, ulazeći dublje u njegovu srž, istražujući ga i otvarajući mu se iz trenutka u trenutak. I na idući izdah polako spuštamo ruke iza tijela, iz ramena, ako je moguće, ili pored tijela, ako nam tako više odgovara. I kada su ruke u početnom položaju, ponovimo ovaj pokret još jedanput u vlastitom ritmu, podižući ruke, svjesni čitave duljine trajanja pokreta. Kratko zadržavajući. I zatim ponovno spuštajući, nježno, bez potrebe da išta mijenjamo, vraćajući na tijelo i pokret ako je odlutao. Kada su nam ruke ponovno uz tijelo, uzmimo predah.
Povežimo se sa svim osjetima sada prisutnim u rukama, ramenima, leđima. Što je ovdje upravo sada? Možda osjećamo i kontakt s tlom ili osjete disanja. S ljubaznošću se otvaramo za što god da je ovdje, upravo sada. I ponovno, kada smo spremni, pokrenimo tijelo na način da podignemo obje ruke iznad glave u širini ramena. I zatim, držeći koljena mekanima i opuštenima, nježno i lagano kružimo čitavim trupom u jednu stranu, saginjući se prema jednoj nozi, vodeći računa o svojim donjem dijelu leđa, čineći puni krug prema drugoj nozi, i zatim podižući trup dok se ne nađemo u uspravnom položaju i nastavljajući nekoliko krugova, vrlo svjesni svih osjeta u različitim dijelovima tijela dok činimo ovaj kružni pokret. Zatim zastanimo, držeći ruke iznad glave, ako nam tako odgovara, osjećajući promjene u kukovima, leđima, vratu. I zatim ponovno kružimo u suprotnom smjeru, saginjući tijelo, dišući prirodno. Kada se zaustavimo, opustimo ruke i budimo svjesni čitavog pokreta dok se vraćaju u opušteni stav uz tijelo. I na posljedku spojimo dlanove ispred tijela u visini prsa. Zatim napravimo korak lijevom nogom unaprijed i u stranu, otvarajući u isto vrijeme ruke kako bi bile paralelne s tlom. Lijeva prema naprijed, iznad lijeve noge, a desna prema natrag, tvoreći pravu liniju u produžetku. Zadržavam položaj nekoliko trenutaka, osjećajući zamor u rukama ili kako tijelo pronalazi ravnotežu, istovremeno čvrstoću i otvorenost ovog položaja. I zatim mekano zakoračimo natrag u početni položaj, istovremeno vraćajući ruke uz tijelo, svjesni pokreta noge i ruku dok to činimo. I kada smo spremni, nježno zakoračimo s desnom nogom na isti način, otvarajući ponovno ruke kako bi činile jedan pravac, paralelne s tlom, ponovno istražujući fine, meke granice, ne prelazeći u bol ili jaku nelagodu, ostajući povezani s tijelom. I prije nego što se vratimo, zamijetimo poriv da pomaknemo nogu
i ruke i primijetimo koji dio tijela prvi pomičemo. I kada smo spremni, vratimo tijelo u početni položaj. Sada naprosto stojimo i znamo da stojimo. Bez pokreta, bez potrebe da išta mijenjamo. Osjećajući tijelo u postojanom stavu kao planinu. Zatvarajući oči ako nam tako odgovara. Osjetimo čitavo tijelo. Sve ostatke osjeta nakon ovih različitih kretnji u različitim dijelovima tijela. Primijetimo je li prisutna je neka ugoda ili nelagoda, ili možda oboje istovremeno. Dopuštajući onome što jest da bude takvo kako jest. I primjećujući potpuno prirodnu težnju da uklonimo nelagodu ako je prisutna. Možda osjećajući i cjelinu tijela, bez usmjeravanja na jedan poseban osjet. Tijelo kao planina, dostojanstveno, uzemljeno, koje stoji i diše iz trenutka u trenutak. I prije nego što otvorimo oči, provjerimo možemo li zahvaliti tijelu i sebi što smo ovdje, prisutni, što možemo biti upravo takvi kakvi jesmo, završavajući ovu praksu.